100. rođendan Mazde tvrtka je okrunila i titulom za najbolje dizajniran automobil na svijetu u 2020. godini, koju je ponijela Mazda 3. A upravo ona može biti vaša za 159.900 kuna u posebnoj ponudi koju je pripremila Mazda Hrvatska, a dostupno je i financiranje u 3 rate sa 0% kamata. Bogato opremljena Mazda 3 ima prednja i stražnja LED svjetla, 16-inčne aluminijske naplatke, stražnje parking senzore, head-up zaslon, navigaciju i brojne sigurnosne sustave. Ispod poklopca motora nalazi se dvolitreni atmosferac sa 122 konja i šeststupanjski ručni mjenjač. Sve detalje provjerite na Mazda.hr.